srce i razum. Čovjek je biće s dva centra. U čovjekovom biću postoje dva centra. Svaki od njih izvor je jedne vrste duhovnih aktivnosti i očitovanja. Jedan od njih zove se razum, a drugi srce. Misao, dalekovidnost, proračunatost, logika, argumentacija, znanje i filozofija očitovanja su razuma. Neka pak druga očitovanja duše, poput htjenja, želje, zaljubljenosti i stremljenja, napajaju se iz centra zvanog srce. Iz srca se dižu toplota i stremljenje, a iz razuma uputa i prosvjetljenost. Čovjek snuždenog srca bez htjenja, želja i nade, hladno je, nepokretno i kruto biće i nikakva aktivnost neće doći od njega. Takav čovjek bliži je smrti nego životu. Dok je onaj čovjek koji se nije okoristio snagom razuma i promišljanja, sličan automobilu koji se u tamnoj noći kreće bez svjetala i znakova. Nekad se između ova dva centra uspostavlja sklad i harmonija. Srcu se nešto dopadne, a razum potvrdi i prizna njegovu ispravnost. U takvim situacijama čovjek ne zapada u poteškoće i smetnje. Međutim, često se događa da se ne uspostave sklad i harmonija među njima. Na primjer, srcu se nešto dopadne, biva poneseno time i iskaže naklonost prema tome, ali razum svojom dalekovidnošću i proračunatošću to ne potvrđuje i ne odobrava. Događa se i da razum potvrđuje ispravnost nečega što je srcu teško i što mu se ne dopada. Ovdje se između srca i razuma javlja sukob i to je mjesto gdje se očituje razlika među ljudima. Neki prihvataju naredbu razuma, a neki srca. Navešću jednostavan primjer za ovaj sukob. Svaki čovjek instinktivno je vezan za svoje dijete i prema njemu gaji osjećaje protkane ljubavlju. Upravo zbog te ljubavi i vezanosti roditelj svome djetetu želi udobnost i spokoj do te mjere da sebe dovodi u teškoće kako bi djetetu osigurao udobnost. Istovremeno se nameće pitanje odgoja, jer u skladu s računicom razuma, odgoj, koliko god da je blag i popustljiv, htjeli to ili ne, na početku djetetu donosi niz neprijatnosti. Ponekad otac i majka trebaju podnijeti bol razdvojenosti i udaljenosti od djeteta. Srcu je to teško podnijeti. Ako čovjek želi prihvatiti naredbu svog srca, treba odustati od odgoja djeteta, kojeg doživljava kao jedinstveno sredstvo ostvarenja sreće u budućnosti. Ali ako želi prihvatiti naredbu razuma, neizbježno mora djelovati suprotno zadovoljstvu srca. Više i važnije od ovoga je odgoj i pročišćenje duše i samog čovjeka. Pročišćenje duše i stjecanje ljudskih vrlina složenije je i teže od svih drugih stvari. Utjecaj srca na razum pri prosuđivanju. Ako čovjekov razum bude slobodan, sudit će onako kako je realno. Dobro vidi dobrim, a loše lošim. Ako razum zapadne pod utjecaj želja srca, sudit će onako kako srce želi i kako se njemu dopada, a ne onako kako stvari u istinu stoje. Razum je po svojoj biti pravedan sudac. Ali je potrebno očuvati neovisnost snage sudstva. Izvršna snaga, u što svrstavamo želje, naklonosti, odluke, volju itd., ne treba uzeti razum na milost i nemilost. Ako do toga dođe, od razuma ne treba očekivati pravednost. Prenosi se da Imam Ali Mir s njim rekao: kad neko nešto voli, to ga oslijepi i srce njegovo oboli. Posljedica ovog sljepila je ta da takav čovjek u tminama događa i dešavanja. Kada postoji potreba za uputom i svjetlom razuma i logike, ne vidi. Ljubav i mržnja, prijateljstvo i neprijateljstvo veoma su važni u donošenju presude. Pjesnik kaže: zadovoljan pogled svaki nedostatak pokriva, kao što neprijateljski pogled svaki nedostatak otkriva. Gledanje koje je praćeno zadovoljstvom i lijepom predodžbom pokriva sve nedostatke, jednako kao što gledanje koje je praćeno neprijateljstvom i mržnjom ističe i pokazuje nedostatke. Kada se lični motivi upletu, sva umijeća skrivena postanu. Stotinu zastora sa srca prema pogledu se okrenu. Upravo zbog toga će čovjek vidjeti lijepim i divljenja vrijednim sve što je povezano s njim i što se bude odnosilo na njega. Kako to Sadiši Razi kaže: svako svoj razum vidi savršenim,
a svoje dijete najljepšim. Čovjek posjeduje instinkt ljubavi prema samome sebi. Sebe voli više nego bilo koga i bilo šta drugo. Stalno sebe i ono što je u vezi sa sobom gleda kroz naočale vedrine i optimizma. Znači, sudi o sebi i onome što je u vezi s njim onako kako mu je srce zadovoljno, a ne onako kako zbilja zahtijeva. Svoj loš moral čovjek umišlja dobrim, a svoja nedolična djela primjerenim. Onaj kome su njegova ružna djela prikazana lijepim, a i oni smatra lijepim. Tako nam Allaha, mi smo i prije tebe narodima poslanike slali, ali im je šeitan lijepim predstavljao postupke njihove. Reci, hoćete li da vam kažem čija djela neće nikako priznata biti, čiji će trud u životu na ovom svijetu uzaludan biti, a koji će misliti da je dobro ono što rade? Imam Ali mir s njim kaže. Znajte da vjernik treba biti nepovjerljiv prema duši svojoj jutra svakog i večeri svake. Ako čovjek dosegne razinu istinske skepse prema svojoj duši i sebe vidi izloženog činjenju stotinama grijeha i loših dijela, sam će se o sebi brinuti i svoju dušu obuzdati da ne iziđe iz dopuštenih joj granica. Teško onom ko sa zadovoljstvom kroz naočale optimizma i slijepom slikom iščitava cjelokupno svoje biće. Upravo ovdje biva nam jasno da je čovjeku ponekad oslabljena snaga prosuđivanja. Neispravno sudi i izlazi iz okvira pravičnosti. Oduzima mu se sloboda razuma. Ako razum i razmišljanje budu osvojeni od srca i srčanih želja, ne samo da će čovjek na jeziku sebe predstavljati čistim i bez mahane, već će u srcu i dubini svog bića zamišljati sebe takvim. Međutim, taj čovjek ne može ne biti takav, jer nema slobodni um, razmišljanje i govor da bi mogao zbilju vidjeti onakvom kakva ona uistinu jest. Kao što se čovjek ne može kretati sve dok mu ruke, noge i vrat ne budu slobodni, tako se ne može koristiti razumom i razmišljanjem dok oni ne budu slobodni. Sputanost i zatočeništvo ruku, nogu i vrata ogleda se u njihovom vezanju lancima i konopcima, dok se zatočeništvo razuma ogleda u navali srčanih želja koje razum okivaju lancima prohtjeva, pristrasnosti i slijedjenja. Kur'an časni opisujući Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže: koji će od njih tražiti da čine dobra djela, a od odvratnih ih odvraćati, koji će im lijepa djela dopustiti, a ružna im zabraniti, koji će ih tereta i teškoća koje su oni imali osloboditi. Ovaj težak teret, sprege i lanci o kojima kur'anski ajet govori, sputali su razum i duše ljudi, a moćna poslanikova ruka ih je skinula. Optimističan pogled na sebe i pesimističan na druge. Jedan od razloga većini naših neuspjeha ili neuspjeha našeg društva jeste to što svaki pojedinac, kada gleda na sebe i na svoja djela, to čini kroz naočale optimizma i lijepog viđenja stvari, dok druge i njihova djela gleda kroz naočale pesimizma i lošeg viđenja stvari. Kao rezultat takvog odnosa niko sebe ne smatra krivcem i umišlja da je krivac uvijek onaj drugi. Svi priželjkuju društvenu pravdu, a niko ne razmišlja da se društvena pravda ostvaruje onda kada pojedinci budu pravedni. O vjernici, budite uvijek pravedni. Svjedočite Allaha radi, pa i na svoju štetu, ili na štetu roditelja i rođaka, bio on bogat ili siromašan, ta Allahovo je da se brine o njima. Zato ne slijedite strasti, kako ne biste bili nepravedni. Jedna od koristi vjerskog odgoja je ta da ljude čini pravednim i poštenim u dubinama njihovih duša. Naravno, postoji razlika između onoga ko se okoristio vjerovanjem i Boga vidi svjedokom i nadgledateljem svojih dijela i namjera i onoga ko radi čisto zbog dobrobiti društva. O vjernici, brinite se o sebi. Ako ste na pravom putu, neće vam nauditi onaj ko je zalutao. Pretpostavimo da su drugi u zabludi zalutali. Njihova zabluda neće naškoditi vama, ako vi sami budete na ispravnom putu.
Znamo da je u islamu s jedne strane nadziranje dijela drugih dio obaveznih dužnosti, jer je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svi ste vi pastiri i svi ste odgovorni za svoje stado. Navikavanje na razmišljanje. Da bi se čovjek spasio i izbavio iz pandži dominacije strasti, koje upropaštavaju tijelo, dušu, razum, vjeru, dunjaluk i ahiret, nema drugog izlaza osim jačanja snage razuma. Jedan od načina jačanja ove snage jeste to da poradi na sebi kako bi razmišljanje o poslovima za njega postalo navika, te da se suzdrži od ishitrenog odlučivanja. Čovjek je došao kod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: posavjetuj me. Ako te posavjetujem, da li ćeš postupati u skladu s tim? Čovjek je odgovorio: da. Ovo pitanje i ovaj odgovor tri puta su se razmijenili između poslanika i tog čovjeka i svaki put ga je poslanik upitao: da li ćeš postupati u skladu s tim savjetom? I čovjek je svaki put potvrdno odgovarao na pitanje. Nakon što se čvrsto obavezao da će tako postupiti, poslanik reče: kad god odlučiš da uradiš nešto, prvo promisli i sagledaj posljedice toga djela. Ako vidiš u njemu dobro i napredak za sebe, to i uradi, a ako vidiš zlo i propast, udalji se od njega. Iz načina postavljanja pitanja i uzimanja obavezujućeg obećanja, biva jasno da je poslanik ovoj rečenici pridavao izuzetan značaj. Poslanik želi da shvatimo kako trebamo imati naviku razmišljanja i ne upuštati se ni u kakav posao prije nego li potpuno sagledamo i odvagamo njegove posljedice. Čovjek treba slijediti logiku, a ne osjećaje. Kada čovjek radi na osnovu logike, obavlja sva potrebna predviđanja i proračune. Izvor svjetlosti svoga uma i razmišljanja usmjerava na sve strane i sagledava sve aspekte tog djela, dok u poslovima koji se rade na osnovu osjećaja ne postoji plan, račun i dalekovidnost. Dešava se da se duša usiti nečim i čovjek, da bi smirio osjećaj ushićenja, posježe za djelom. Prašina i tama koja se javljaju zbog osjećanja ushićenja oduzimaju čovjeku mogućnost da dublje promisli o tom djelu i obrati pažnju na njegove posljedice i ishode. Svim ljudima manje više vladaju i logika i emocija. Rečenica koju čovjek izgovori u prisustvu skupine ljudi ili djelo koje uradi u skupini ljudi povezano je s jedne strane s nizom osjećanja, emocija i unutarnjih ushićenja. A s druge strane, budući da se o tom dijelu manje više razmišljalo i da se obratila pažnja na njegove različite aspekte, povezano je s logikom i promišljanjem. Ipak, neki ljudi više su skloni i okrenuti logici, a neki emocijama. Sociolozi kažu da se ova razlika vidi i među narodima. Neki su narodi bliži logici, a neki emocijama. Poslanikova preporuka je da uvijek u poslove unosite logiku i ne dopustite izljevu emocija da vlada i upravlja vama. Budi čovjek logike, a ne doživljaja osjećanja. Što pojedinac ili narod bude više napredovao na putu savršenstva, postepeno će se udaljavati od emocija i okretati se logici. Približavanje vlasti logike i izlazak iz vlasti emocija pokazatelj je i dokaz zrelosti i napretka duše. Čovjek je u djetinjstvu prepun nelogičnih emocija i upravo zbog toga nemoćan je upravljati sobom i čuvati svoja dobra. Iz istog razloga djetetom se može manipulirati. Njegove emocije mogu se podčiniti i okrenuti u vlastitu korist. Ali kako se nižu godine njegovog života i kako se bogati iskustvom, tako jača logika u njegovom biću. Naravno, nije dovoljan samo protok vremena i životno iskustvo kako bi čovjek postao logičnom osobom i osobom koja promišlja. Za ovu moralnu vrlinu, kao i za sve druge moralne vrline, potrebni su vježba, praksa, napor i zalaganje. Kao prvo, čovjeku je potrebna podloga u znanju i misaoni kapital. Kao drugo, čovjek treba određeno vrijeme uz napor sebe natjerati da u situacijama koje mu se nameću, u odlukama koje donosi, mnogo razmišlja i da sve dok potpuno ne izvaga posljedice rezultate djela, ne pridaje značaj unutrašnjim ushićenjima. Prenosi se da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne plašim se za svoj ummet siromaštva, već se plašim za njih lošeg planiranja.
Dakle, poslanik se ne plaši siromaštva, jer je to bolest čije izlječenje nije teško. Njegova zabrinutost je zbog lošeg planiranja i manjka logike i argumentacije. U drugom hadisu Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u sklopu jedne priče praktično se vidi razlika između slijedjenja logike i emocija. Beduin je došao kod poslanika i tražio od njega savjet. Poslanik je u odgovoru rekao kratku rečenicu koja glasi: "Nemoj se ljutiti." Čovjek se zadovoljio time i vratio svoje pleme. Slučajno se vratio u vrijeme kada je zbog nekih događaja došlo do spora između njegovog i drugog plemena. Obje strane postrojile su se u redove za boj i spremile za napad. Taj čovjek se iz stare navike i plemenske pristranosti uzbudio i opasao oružjem kako bi podržao svoje pleme i stao u red sa svojim suplemenicima. U tom trenutku sjetio se poslanikovih riječi da ne treba dopustiti da ga savladaju ljutnja i srdžba. Savladao je srdžbu i uronio u razmišljanje. Trznuo se i u njemu se probudila logika. U sebi razmišljao: zašto dvije skupine ljudi bez razloga trebaju potezati sablje jedna na drugu? Prišao je neprijateljskom redu, izrazio spremnost da ono što oni traže kao odštetu i otkupninu, on ustupi od svoga imetka. Kada su oni vidjeli njegovo viteštvo i ljudskost, odustali su od svojih potraživanja. Svađa se okončala i vatra koja se razbuktala plamenom emocija, ugašena je vodom razuma i logike.